Danas ti objašnjavam na isti drevni nauk o odnosu sa svevišnjim, jer si moj bakta i prijatelj, zato možeš shvatiti transcendentalnu tajnu toga znanja. Božanska osoba reče, ti i ja rodili smo se već mnogo puta, i ja se mogu sjetiti svih tih života, ali ti ne možeš, o pokoritelju neprijatelja. Danas ti objašnjavam taj isti drevni nauk o odnosu sa svevišnjim, jer si moj bakta i prijatelj, zato možeš shvatiti transcendentalnu tajnu toga znanja. Božanska osoba reče, ti i ja rodili smo se već mnogo puta, i ja se mogu sjetiti svih tih života, ali ti ne možeš, o pokoritelju neprijatelja. Iako sam gospodar svih živih bića i nerođen, a moje transcendentalno tijelo nikada ne propada, pojavljujem se u svakom mileniju, u svom izvornom transcendentalnom obliku. Kad god i gdje god dođe do zanemarivanja religijskih načela i porasta bezbožnosti, o potomče barate, ja se pojavljujem da bih izbavio pobožne, uništio bezbožne i ponovno uspostavio načela religije. Pojavljujem se mileni za milenije. Iako sam gospodar svih živih bića i nerođen, a moje transcendentalno tijelo nikada ne propada, pojavljujem se u svakom mileniju, u svom izvornom transcendentalnom obliku. Kad god i gdje god dođe do zanemarivanja religijskih načela i porasta bezbožnosti, o potomče barate, ja se pojavljujem da bih izbavio pobožne, uništio bezbožne i ponovno uspostavio načela religije. Pojavljujem se mileni za milenije.
moje pojave i mojih djelatnosti. Po napuštanju tijela više se ne rađa u materijalnom svijetu, već dostiže moje vječno prebivalište. O Arjuna, oslobođeni vezanosti, straha i srdžbe, potpuno svjesni mene, nalazeći utočište u meni. Mnogi su se u prošlosti pročistili znanjem o meni i tako dostigli transcendentalnu ljubav prema meni. Onaj tko poznaje transcendentalnu prirodu moje pojave i mojih djelatnosti, po napuštanju tijela više se ne rađa u materijalnom svijetu, već dostiže moje vječno prebivalište. O Arjuna, oslobođeni vezanosti, straha i srdžbe, potpuno svjesni mene, nalazeći utočište u meni. Mnogi su se u prošlosti pročistili znanjem o meni i tako dostigli transcendentalnu ljubav prema meni. Se netko preda, tako ga nagrađujem. Svatko slijedi moj put, u svakom pogledu opitim sine. Kako mi se netko preda, tako ga nagrađujem. Svatko slijedi moj put, u svakom pogledu opitim sine. Kako mi se netko preda, tako ga nagrađujem. Slijedi moj put, u svakom pogledu opitim sine.
moj put, u svakom pogledu opitim sine. Složenost djelovanja veoma je teško shvatiti, zato trebaš pravilno shvatiti što je aktivnost, što zabranjena aktivnost, a što neaktivnost. Onaj ko u aktivnosti vidi neaktivnost, a u neaktivnosti aktivnost. Inteligentan je čovjek na transcendentalnoj razini, iako vrši razne djelatnosti. Složenost djelovanja veoma je teško shvatiti, zato trebaš pravilno shvatiti što je aktivnost, što zabranjena aktivnost, a što neaktivnost. Onaj ko u aktivnosti vidi neaktivnost, a u neaktivnosti aktivnost. Inteligentan je čovjek na transcendentalnoj razini, iako vrši razne djelatnosti. Složenost djelovanja veoma je teško shvatiti, zato trebaš pravilno shvatiti što je aktivnost, što zabranjena aktivnost, a što neaktivnost. Onaj ko u aktivnosti vidi neaktivnost, a u neaktivnosti aktivnost. Inteligentan je čovjek na transcendentalnoj razini, iako vrši razne djelatnosti. Iako vrši razne djelatnosti. Rad čovjeka koji nije vezan za gune materijalne prirode i koji je potpuno utemeljen u transcendentalnom znanju, potpuno se stapa s transcendencijom. Onaj tko je potpuno zaokupljen svjesnošću Krišne, sigurno će dostići duhovno carstvo zbog svoje potpune posvećenosti duhovnim djelatnostima u kojima je žrtvovanje apsolutno, a ponude koje se prinose iste su duhovne prirode. Rad čovjeka koji nije vezan
Zakune materijalne prirode i koji je potpuno utemeljen u transcendentalnom znanju, potpuno se stapa s transcendencijom. Onaj tko je potpuno zaokupljen svjesnošću Krišne, sigurno će dostići duhovno carstvo zbog svoje potpune posvećenosti duhovnim djelatnostima u kojima je žrtvovanje apsolutno, a ponude koje se prinose iste su duhovne prirode. Onaj tko je potpuno zaokupljen svjesnošću Krišne, sigurno će dostići duhovno carstvo zbog svoje potpune posvećenosti duhovnim djelatnostima u kojima je žrtvovanje apsolutno, a ponude koje se prinose iste su duhovne prirode. Najbolji iz dinastije Kurua, bez žrtvovanja osoba nikada ne može živjeti sretno na ovom planetu ili u ovom životu. Kako onda može živjeti sretno u sljedećem? O pokoritelju neprijatelja, žrtvovanje izvršeno saznanje. Bolje je od žrtvovanja materijalnih posjeda, jer sva žrtvovanja djelatnosti opritin sine dostižu vrhunac u transcendentalnom znanju. Pokoritelju neprijatelja, žrtvovanje izvršeno saznanje. Bolje je od žrtvovanja materijalnih posjeda, jer sva žrtvovanja djelatnosti opriti sine dostižu vrhunac u transcendentalnom znanju. Pokušaj saznati istinu
Prilazeći duhovnom učitelju, ponizno mu postave pitanja i služi ga. Samo spoznate ti duše mogu prenijeti znanje, jer su vidjele istinu. Kada stekneš pravo znanje od samo spoznate duše, nikada više nećeš pasti u takvu iluziju, jer ćeš zahvaljujući tom znanju vidjeti da su sva živa bića samo dio svevišnjega, ili drugim riječima da su moja. Pokušaj saznati istinu, prilazeći duhovnom učitelju. Ponizno mu postave pitanja i služi ga. Samo spoznate ti duše mogu prenijeti znanje, jer su vidjele istinu. Kada stekneš pravo znanje od samo spoznate duše, nikada više nećeš pasti u takvu iluziju, jer ćeš zahvaljujući tom znanju vidjeti da su sva živa bića samo dio svevišnjega, ili drugim riječima da su moja. Čak i ako si najgrešniji od svih grešnika, ako se nalaziš u lađi transcendentalnog znanja, prijeći ćeš ocean bijede. Kao što plamteća vatra pretvara drvo u pepeo, o Arjuna, vatra znanja spaljuje u pepeo sve posljedice materijalnog djelovanja. U ovom svijetu ništa nije tako uzvišeno i čisto kao transcendentalno znanje. Ono je zveo plod sveg misticizma, onaj ko je dostigao savršenstvo u predanom služenju, s vremenom u sebi uživa u tom znanju. Čak i ako si najgrešniji od svih grešnika, ako se nalaziš u lađi transcendentalnog znanja, prijeći ćeš ocean bijede. Kao što plamteća vatra pretvara drvo u pepeo, o Arjuna, vatra znanja spaljuje u pepeo sve posljedice materijalnog djelovanja. U ovom svijetu ništa nije tako uzvišeno i
jedan čovjek koji obuzdava svoja osjetila i koji se posvetio transcendentalnom znanju, zavređuje da ga stekne. Stekavši takvo znanje, ubrzo dostiže najviši duhovni mir. Ali neuke i nevjerne osobe koje sumnjaju u razotkrivene spise ne dostižu svjesnost Boga, već padaju. Za sumnjičavu dušu nema sreće ni u ovom, ni u sljedećem životu. Vjeran čovjek koji obuzdava svoja osjetila i koji se posvetio transcendentalnom znanju, zavređuje da ga stekne. Stekavši takvo znanje, ubrzo dostiže najviši duhovni mir. Ali neuke i nevjerne osobe koje sumnjaju u razotkrivene spise ne dostižu svjesnost Boga, već padaju. Za sumnjičavu dušu nema sreće ni u ovom, ni u sljedećem životu. Stoga oružjem znanja sasijeci sumnje koje su se pojavile u tvom srcu zbog neznanja. Naoružan jogom oba rata, ustani i bori se. Oružjem znanja sasijeci sumnje koje su se pojavile u tvom srcu zbog neznanja. Naoružan jogom oba rata, ustani i bori se. Oružjem znanja sasijeci sumnje koje su se pojavile u tvom srcu zbog neznanja. Naoružan jogom oba rata, ustani i bori se.